Pa vježba je izgledala tako da je zamišljen scenarij u kojem linija, zrakoplovna linija Frankfurt-Zagreb javlja da ima određenih tehničkih problema. Nakon toga u 9 sati i 17 minuta stiže dojava da se zrakoplov sa 55 putnika srušio ovdje u Jastrebarskom. Odmah po dojavi na teren izlazi ukupno 230 pripadnika hitnih i drugih službi sa 55 vozila, 2 helikoptera i 3 drona. Oni svi koordinirano djeluju. Prvi cilj je spasiti preživjele. U ovom scenariju njih 25, dok je 30 putnika, nažalost, odmah u vježbi poginulo pri padu zrakoplova. Nakon spašavanja preživjelih ide izvid terena, očevid, gase se požari i pretražuje se teren kako bi se našli ostali dijelovi zrakoplova. Ovo truplo zrakoplova, odnosno maketa zrakoplova koju možete vidjeti iza mene, bila glavna točka vježbe. Otprilike sat i pol je trajala ta pokazna vježba i simulacija. Iako je zapravo pri takvim nesrećama pravilo zlatnoga sata glavno pravilo u kojem se predlaže da se u prvih sat vremena od nesreće pomogne unesrećenima, ipak organizatori kažu da je, s obzirom da su se morali rezati vrata zrakoplova, čak i sat i pol vremena dobar rezultat. Na kraju recimo da su nam koordinatori rekli kako se nikada u karijeri nisu susretali s ovakvim nesrećama, da se nadaju da ni neće, ali da u svakom trenutku treba biti spreman.